sada u osnovu. Kao ona živi svoj život, nek nas pušti. Ona se bori za slobodu, s tim da, mi, da meni oduzima slobodu. A moja sloboda prestaje kad ugrožuje tuđu slobodu. Samo je Bog beskonačno sloboda, a čovjek ima ograničenje. Molim vas, sklonite jer nema ona pravo tu biti. Je li ona prijavila taj svoj skup? Nije, zašto nije reći? Ma ne možemo, gdje ste vi meni? Imaj obal, već sam molio dole svome Bogu, mi ćemo svome. Policija? Je li čuvate vi pravo? Za poslovne knog uprave koje su... Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas. Puno stvari specifična, zapravo namjerno sam došla u Šibenik
kako bi iz Dalmacije poslali u jednu ruku i poruku u Slavoniju, s obzirom na to da je ova tiha misa posvećena ubojstvu Mihajla Berak. Prije nekoliko dana počelo je suđenje pripadniku policije. Inače, bez pritiska medija i aktera civilne scene, to suđenje se vjerojatno nikad ne bi ni dogodilo. Svjesna sam toga da idući tjedan upravo ovi muškarci koji su danas tako kršćanski odradili molitvu, ali paralelno podijelili neke nimalo kršćanske vrijednosti sa mnom, jedan udarac zastavom i dosta ustaških obilježja, a zapravo mole za domovinu, traže pomoć na sjednici, na tiskovnoj konferenciji Hrvatskog sabora, gdje će predstaviti na koji način ih se napada. Ja moram priznati da se jako veselim. Zanima me čega se točno boji, ko su ljudi koji ih napadaju, ko su ljudi koji im prijete. Ja sigurno nisam jedna od njih, osim ako se ne boje mene. Ali ako se boje ruže i konca i mene, onda zaista možda postoji nekakav problem s muškošću. Međutim, ja bi im ipak savjetovala da ga potraže na mjestu gdje se zapravo te duhovne vrijednosti i kršćanstvo mogu očitovati u miru, a to je u crkvi, a ne na javnim gradskim trgovima i javnim gradskim prostorima. Pa mislim, oni su došli iz crkve. Ne razumijem u čemu, gdje je potreba da se zapravo ponovno okupljaju muškarci, žene sa strane. Ovaj puta smo vidjeli, čini mi se, prvi put u Šibeniku i malu djecu. Ja iskreno ne vidim potrebu za time, a poruke koje se šalju s ovakvih skupova mizogine su. Mislim da je možda vrijeme i da se političke stranke oglase, Kaptol jest i rekao je da nema veze sa ovim okupljanjima, ali još uvijek čekamo, evo, 20 mjeseci čekamo da se političke stranke izjasne i kažu što misle o porukama koje dolaze s ovakvih skupova. Hvala vam.